Pa kolega Bačić uvijek krši Poslovnik 238, a evo svim mađaronima ovdje koji će glasati za ovaj zakon, pošto se krši Poslovnik i ja ću ga prekršiti. Kolega Bulj, vi dobivate drugu opomenu i gubite pravo govora, izvolite sjednite. Kolega Pernar. Trajanju od 10 minuta, znači nastavit ćemo u 12 sati i 35 minuta. Kad su našu braću Dajte, molim vas, kolega Bulj, kolega Bulj. Možete to isključiti? Ne, isključite. Držite ovo tu dobro. Gledajte, radite cirkus u sabornici, svoj stav možete izreći riječima, time da iziđete van, ali ne možete za vrijeme stanke puštati glazbu na ovdje zvučnike. Osim toga, molio bih službe da isključe onda razglas dok ne počnemo ponovo s radom.